Tradicionalnim polaganjem vijenaca na spomen ploči palim radnicima 1920. godine na Trgu Porta Rata obilježen je 1. svibanj, međunarodni praznik rada. U ime grada Pule vijenac su položili pulski gradonačelnik Boris Miletić, njegova zamjenica Elena Puh-Belči, dosadašnji predsjednik gradskog vijeća Tiziano Sošić, zajedno sa zamjenikom župana koji obnaša dužnost župana Fabricijom Radinom i predstavnicima sindikata koji su ovom prilikom svim sugrađanima čestitali praznik. Vijenci su položeni na spomen ploču palim radnicima koji su 1920. godine na Porta Rati pali kao žrtve prvosvibanjskih demonstracija. To su bili Luigi Lebek, Francesco Mrzljak, Odone Šmelcer i Francesco Sponza. Poštujući mjere i preporuke o fizičkom distanciranju stožera civilne zaštite, uz predstavnike grada polaganju vijenaca prisustvovali su i čelnici sindikata Istre i Kvarnera, Jadranskog sindikata te povjerenici Županijskog sindikata državnih i lokalnih službenika i namještenika te Saveza samostalnih sindikata. Pulski gradonačelnik Boris Miletić čestito je praznik rada uz želju da se pandemija što prije okonča. Ovo je definitivno oduvijek bio radnički grad. Znate sami druženje naših građana u Šijanskoj šumi posljednjih nekoliko godina na hidrobazi. Međutim, zbog epidemioloških mjera ove godine smo to obilježili svečano polaganjem vijenaca u sjećanje na sve one koji su dali svoje živote upravo u borbi za radnička prava. Koliko je to bitno danas? Jako bitno. Trebamo štititi i radnička prava i naše radnike. Živimo danas u drukčijim vremenima, zato nam je možda svima pandemija COVID-a ona tema koja nas najviše preokuplja, ali duboko sam uvjeren da i procjepljivanjem i dolaskom ljepšega vremena da će i ta era biti iza nas i da ćemo se moći vratiti na, kako ja volim kazati, staro normalno. Lani je obilježena 100. godišnjica pogibije hrabrih Puležana u borbi za dostojanstven rad. Njihova žrtva trebala bi biti vječna poruka svima nama, građanima, a posebno radnicima, da bez osviještenosti, ustrajnosti i borbe nema pravde i dostojanstva, poručila je među ostalim predsjednica sindikata Istre, Kvarnera i Dalmacije Marina Cvitić.